Dramatično jutro u Gružu stanovnici Tupovog naselja izašli na ulice ogorčeni odlukom gradske vlasti o uknjižbi na cestu Ivana Gorana Kovačića. Poručuju da gradske vlasti odjednom žele provoditi vlastitu volju. Valjda nekakve mogućnosti da stavite veto na nešto. Pa slušajte, ja bi morao biti Batman i pokrivati cijeli grad i ispravljati. Ali morate, slušajte, vi ste izabrani kao legalni predstavnik grada, Bože moj mili. Pa evo radim, ali 4 godine je malo. Pa će valjda ovako, a je za jednu informaciju. To isto ratovali 5 godina. Vidit ćemo, hoćete li vi još više. Ponovno smo posjetili nuncijatu i uvjerili se da se prijedlozi stanovnika tog naselja još nisu ispunili. Vlada opće na zadovoljstvo. Taj put da dođe jednom da se riješi, da znamo na čemu su. Jer su ovo bili rekli da mora ovdje doći skale, a da ne mora još auto odapet, pa još bi nam samo to trebalo. Prema najavama ravnatelja turističke i ugostiteljske škole Antuna Perušine, danas je trebao biti poznat broj prijavljenih kandidata na ponovljeni natječaj za voditelje regionalnog centra kompetentnosti. Ipak Perušina danas poručuje kako je zauzet brojnim sastancima, te da prijave još uvijek pristižu poštom. I dalje burno u dubrovačkom rukometu, igrači i dio uprave vjeruju kako se izvlačio novac iz kluba. Poslali su i dokumente, a pred naše kamere nisu htjeli stati. Bez komentara Ivica Granić te Ivo Dragić. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Širi se nezadovoljstvo gradskim naseljima. Stanovnici Tupovog naselja danas su izašli na ulicu nezadovoljni odlukom grada Dubrovnika zbog uknjižbe ceste Ivana Gorana Kovačića kao javnog dobra u nespornom gradskom vlasništvu. Poručuju kako desetljećima samostalno ulažu u prostor da bi ga grad sada prisvojio i provodio svoju volju. Tupovo naselje cijeli niz godina ima velike komunalne probleme, prvenstveno vezane za nedostatak parkirališnih mjesta. Kap koja je prelila čašu stanovnicima ovog naselja je vijest da je grad Dubrovnik proveo proces uknjižbe ceste Ivana Gorana Kovačića kao javnog dobra u nespornom gradskom vlasništvu. Stanovnici ovog gradskog naselja ogorčeni su takvom odlukom, a danas ih je posjetio i dubrovački gradonačelnik Mato Franković. Ako ste uzeli ceste ili tu gradsku? Ne mora znači da je zid. Ako ste uzeli ovo sve gore, ovo sve dole, onda je zid. Prema medijskim napisima, komunalno redarstvo već je potpisalo sve radnje suprotne odlukama o komunalnom redu, te će u nadolazećim tjednima započeti s uklanjanjem postavljenih stupića i izdavanjem rješenja prema svima onima koji krše odluku o komunalnom redu. Mi ovdje 50 godina imamo stanove, dakle znači ja ispod moga prozora spavače sobe nemoguće parkirati, iako smo mi platili to, mi smo dograđivali niz stanari, smo dograđivali da možemo parkirati svoje auta. I sad nam hoće i to dići. E sad u čemu je problem, to treba biti gradonačelnik. Sad sam jednom uknjižio, a to uvijek bilo društveno vlasništvo, uvijek je bilo, mislim, pripadalo je nama, zgradama, jel? Desetljećima grad Dubrovnik zapostavlja ovo gradsko naselje, a upravo su stanovnici ti koji su sami ulagali u uređenje i parkirališna mjesta, poručuju ogorčeni mještani. Znači ja u 67. imam tu mjesto za parkiranje. Pa mislim da se uopće nije trebao grad umiješati i sad su izbori sa ko je pametan. Znači ovdje ima 160 stanova. Pa nek malo razmisle gdje udaraju. Nek prvo srede. Ako će srediti našu ulicu, onda treba srediti ulicu od nebodera Cvića, gdje je isti problem. Je li tako? Znači sve treba sređivati, ne udaraju ovdje na nas. Međutim, problem s nedostatkom parkirališnih mjesta nije jedini problem stanovnika ovog naselja. Poručuju kako već mjesecima strahuju za vlastitu sigurnost. Mene moja sigurnost gradonačelnik te interesira. Ja, neću, ja sam zvala, kad su vaši radovi radili se, ja sam zvala vas u ured. Gospođa je meni se pravila blesava. Onda sam, kad sam išla gore, vidi imali tabla. Nema tabla, gradonačelniče. Ja znam što govorim. Nije na meni da stavljam tabla. Pa valjda da nekakve mogućnosti da stavite veto na nešto. A slušajte, ja bi morao biti Batman i pokrivati cijeli grad i ispravljati ovo sve ovo što su ovi načinili. Slušajte, vi ste izabrani kao legalni predstavnik grada. Bože moj mili. Pa evo radim, ali 4 godine je malo. Pa će valjda... Ovako, a za jednu informaciju... To isto ratovali 5 godina. Vidit ćemo, hoćete li bi još više. Mi smo u dnu stijene. Žao mi je što je mene dočekalo sve od 80. do ovamo. Da su prije mene radili, valjda bi nešto bili napravili. Čovječe Boži, da što ti misliš? Znaš li što je bilo? Ja sam zvala jedan petak, ja nisam mogla stati poslije onoga potresa. Ja nisam u svome stanu mogla stati, ne mogu izaći iz prekuće. Če li me nešto pogoditi? Dobro, vidit ćemo to. Pa niti je red, niti je način.
Mnogi od njih tvrde kako će se ovom intervencijom grada u prostoru stvoriti samo još veći nered i kaos. Vjerujemo i za sad, vjerujemo, ne, je li imamo šta drugo? Je li to ili će, šta ja znam, mora rastu sa gradom? Jer ovo je nacionalizacija, brate, ili? U Jugi su nauzimali, ali oni su bar pošteno rekli, uzet ćemo sve što imate, sve će biti narodno. Ovdje se prvo napravio zakon po kojemu je cesta pretvorena u nerazvrstanu cestu, da bi se nakon 10 godina mogla napisati da je to gradsko. Podzemna garaža, uređenje prostora, uklanjanje smeća, samo su dio obećanja na kojima je sve ostalo. Vidit ćete za 20 dana kako će stvari izvodnići. Da ne bude iz ljudi, hvala vam lijepa. Kaže gradonačelnik, vidjet ćete za 20 dana. Upravo u predizborno vrijeme sve češće se mogu čuti razno razne obećanja, a postavlja se pitanje hoće li ovo obećanje gradonačelnika Mata Frankovića ostati samo mrtvo slovo na papiru. A nadaleko od Tupovog naselja nanuncijati također nezadovoljstvo. I ranije smo izvještavali o tome kako je ovo naselje godinama zanemareno, iako su stanovnici tražili vrlo malo, tek siguran prijelaz preko magistrale. Njihove se želje do danas nisu ostvarile. Neadekvatan pristup naselju, zastarjela ulična rasvjeta i nedovoljan broj parking mjesta. To su sve samo neki od problema koji muče stanovnike Nuncijate. Pred naše kamere mnogi danas nisu htjeli, no kažu nam kako su razočarani jer u njihov dio grada gradonačelnik i njegovi suradnici dugo nisu svratili. Jedan od stanovnika Nuncijate ipak je otkrio koji su problemi tog dijela grada. A da nikog ništa ne košta da nastave tu neđe na sredinu jednu kantu za smeće. Da ne moramo ići na magistralu, jer 80 mi je godina i ja moram nositi, ne moram baš svaki dan, ali svaki drugi odnijeti, a kad se ozda vrata, šta da vam pričam. A jer se što napravilo u ovih nekoliko godina? Ja da znam, nije samo nekoliko bespravnih kuća. I to mi smeta. A što biste voljeli da se riješi ovdje? Pa taj prolaz, taj put da dođe jednom da se riješi, da znamo na čemu smo. Jer su ovo bili rekli da mora ovdje doći skale, a da ne moraju šaut da odape, pa još bi nam samo to trebalo. Da nam stave ovdje skale, a da ne moramo autom ići. Nova pristupna cesta, to jest novi ulaz na Nuncijatu, jedno je od obećanja koje još čeka svoju realizaciju. Prema posljednjim informacijama koje su nam otkrili iz gradske uprave još 2. ožujka, čeka se mišljenje na HIU, zatim izrada glavnog projekta, što će, kako pišu iz gradske uprave, trajati maksimalno 6 mjeseci, dok usvajanje urbanističkog plana uređenja naselja Nuncijata očekuju u srpnju. Prema ovim okvirima teško da bi radovi na cesti mogli prije jeseni, a obećavali su se puno ranije. Za dobiti građevinsku dozvolu teško ćemo je dobiti prije negdje listopada ove godine, odnosno 2020. godine, tako da je realno početak radova negdje krajem 2020. ili početak 2021. Jedan od najvećih problema ovog naselja sasvim je sigurno prelazak preko državne ceste. Predlagali su pojedinci i nadhodnik, no gradonačelnik je odlučno najavio kako će se sve riješiti gradnjom pothodnika, kako djeca iz škole više ne bi trebala svaki dan riskirati život, samo kako bi došli do svojih kuća. To pak ne ovisi samo o gradu, već i o Hrvatskim cestama, jer bi to trebalo biti dijelom većeg projekta obnove ceste od mosta doktora Franje Tuđmana do Iline Glavice. No i to je još na obećanju. Na Nuncijati smo bili i prije nekoliko mjeseci. Grupa građana tad je ukazala na probleme. Mi smo ovdje u biti zaboravljeni i od Boga i od naroda. Od političara pogotovo. Ne znam kad je došao radnik i čistoće da se pomete bar ulice ili da se počisti s onim čistačom. Put čekamo već 40 godina prošlo. Ulaz, izlaz. I to nemamo. Ja sam nedavno bio na magistrali i čekao sam dozgore, išlo 7 avuta i čekao sam na magistrali zadnjim točkovima dok su prošla ta sva avuta da bi se ja mogu uključiti i poći na Nuncijatu. I mislim da bi naši općinari, ja nemam ništa protiv, da malo osluhnu, da malo bolje čuju i da se sjete nas Nuncijate. Rekli su tada i kako su više puta pokušali stupiti u kontakt s gradskim kotarom Gruž na čijem je čelu Antun Česko, no kako ih se ignorira. Gradonačelnik je 2019. tvrdio drugačije. Dakle, mi stalno i putem naših gradskih kotara imamo kontinuiranu komunikaciju sa stanovnicima Nuncijate. Potrebe naselja Nuncijata su istinu velike. Vjerujem da je u nadolazećem periodu dolazi vrijeme kada ćemo riješiti pitanje branitelja Nuncijate. A te potrebe se do danas nisu smanjile. Kao što smo i ranije izvještovali, u ovaj se dio grada u protekle 4 godine uložilo manje nego u primjerice takozvani Lapetski trg ili uređenje javne površine, kako je to kasnije preformulirano.
Osim pogleda koji oduzima dah, Nuncijata je i naselje koje se širi, čemu svjedoče novi objekti. Zbog blizine grada veliki potencijal postoji, no ono što se stanovnici pitaju je zašto ih se tretira kao građane drugog reda, to je zašto su se u neke dijelove grada utrošili milijuni, a njima se ne mogu ispuniti ni najskromnije želje, poput one da im kontejner bude nešto bliže, što je istaknuo gospar s početka ove priče. Iako je prema najavama ravnatelja Turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik Antuna Perušine danas trebao biti poznat broj prijavljenih kandidata na ponovljeni natječaj za voditelja projekta Regionalnog centra kompetentnosti, čini se kako će se javnost morati još malo strpjeti. Osmi ožujka službeno je okončan ponovljeni natječaj za poziciju voditelja Regionalnog centra kompetentnosti koji je raspisan krajem veljače ove godine, nakon što je posljednji poništen zbog sumnje u namještanje. Iako je ravnatelj Turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik Antun Perušina još prošlog tjedna najavio kako će danas u ponedjeljak biti poznat broj prijavljenih kandidata na ponovljenom natječaju za poziciju voditelja Regionalnog centra kompetentnosti, javnost će izgleda morati još malo pričekati. U jako kratkom telefonskom razgovoru ravnatelj Perušina poručuje kako je zauzet brojnim sastancima, kako prijave pristižu i danas poštom, nakon čega će biti oformljena komisija i tek onda će javnosti biti poznat i broj, ali i imena prijavljenih kandidata. Još u siječnju 2021. godine Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik raspisuje natječaj za voditelja projekta uspostave Regionalnog centra kompetentnosti, za kojeg su se pojavile sumnje kako se namješta za Marka Žmirka. Od potpisivanja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava još u lipnju prošle godine ovim kapitalnim županijskim projektom upravljaju tek privremeni voditelji, a Marko Žmirak je na tu poziciju došao u studenom prošle godine i to bez prethodne provjere znanja ili sposobnosti zbog činjenice da je sudjelovao u pisanju projekta kao administrativni pomoćnik. Da bi stvar bila još apsurdnija, iako je vremenski rok od 60 dana davno prošao i iako su se pojavile sumnje u namještanje natječaja, Marko Žmirak i dalje ostaje na poziciji vršitelja dužnosti voditelja projekta, dok god na tu poziciju ne dođe kandidat izabran službenim natječajem. A još prošlog tjedna ravnatelj Perušina za naše kamere objasnio je proceduru novoraspisanog natječaja. Nakon što se zaprime zamolbe, komisija svaku zamolbu pregleda i utvrdi da li je zamolba prije svega pravovremena, a onda da li je cjelokupna dokumentacija što se tiče same ove zamolbe i da li kandidat udovoljava uvjetima natječaja na koji se prijavljuje. Podsjećamo kako je Perušina naveo da su prijašnji natječaji poništeni jer nitko od kandidata koji bi trebali upravljati projektom vrijednim preko 100 milijuna kuna nije dostavio potpunu i valjanu dokumentaciju. Isto tako zanimljiva je činjenica da projektom trenutačno upravlja Marko Žmirak, jedan od kandidata koji nije dostavio valjanu pisanu prijavu s potrebnom dokumentacijom o ispunjavanju traženih uvjeta. Takvo činjenično stanje ne zabrinjava ravnatelja Perušinu, a još prošlog tjedna je objasnio kako kandidate ipak čeka službena provjera sposobnosti. Onda se ti kandidati pozivaju na testiranje. Prije samog testiranja objavljuju se materijali, znači najmanje 5 dana se mora ostaviti kandidatima prije nego što ih se pozove na testiranje. Broj i imena kandidata već su trebali biti poznati javnosti, ali ipak nisu, stoga svakako nastavljamo i dalje pratiti situaciju s projektom Regionalnog centra kompetentnosti. A sutra će se održati 19. sjednica Županijske skupštine. Oporba dnevnim redom, vjerojatno posljednja sjednica u ovom sazivu, nezadovoljna, dok vladajući poručuju te kritike su obični predizborni spinovi. Ukupno 40 točaka najavljeno je na dnevnom redu 19. sjednica Županijske skupštine Dubrovačko-neretvanske županije. Među njima izvješće župana za drugo polugodište 2020. izvješća o radu pojedinih službi i druge. Mosto Maro Kristić kaže dnevnim redom uopće nije zadovoljan. Već skoro cijeli ovaj mandat, a poglavito zadnjih godinu dana i nešto više od kada imamo
jednu veliku krizu. Smatramo da bi se prvenstveno sjednica županijske skupštine trebala sazivati češće i da bi dnevni red trebao biti različit od ovoga. Dakle, mi praktički iz sjednice u sjednicu donosimo samo tehničke točke dnevnog reda i time se pokazuje kako župan ovom županijom upravlja na način da ona sama sebi svrha. Slično razmišlja i Marko Giljača iz stranke Srđegrad. Nadam se da će ovo biti posljednja županijska sjednica na kojoj ćemo imati jednu onako tehničku raspravu koja će biti prilično mrtva jer kolege uopće ne raspravljaju o temama nego samo dižu ruke. Giljača kaže očekivao inicijative koje će pomoći gospodarstvu. Ne postoje intervencije koje bi pomogle gospodarstvu, jer gospodarstvo stvarno treba pomoć sada na svim razinama. Ja sam očekivao nekakve inicijative od županije, inicijative koje bi pomogle da dovedemo turiste, inicijative recimo poput uvođenja interventne brzobrodske linije Rijeka, Korčula, Dubrovnik, kako bismo na taj način u biti amortizirali činjenicu da smo ovisni o čarter linijama i o low cost kompanijama za koje ne znamo kada će i koliko će voziti. Inače, ovo je vrlo vjerojatno posljednja sjednica županijske skupštine u ovom sazivu. Treba koristiti potencijale i ulogu županije. Ona ima jedan razvojni element u, praktički u svom statutu i osnovana je radi razvoja i koordinacije razvoja, a mi to ne radimo. Na kritike oporbe iz vladajućeg HDZ-a reagiraju oštro. Kažu, vidi se da je predizborno vrijeme. To što dio vijećnika misli da bi na županijskoj skupštini trebalo raspravljati bez dnevnog reda i razgovarati o nekim pitanjima koja njima u trenutku padnu na pamet, ili ako neko misli da će na županijskoj skupštini razgovarati kao da razgovara u Saboru, očito je u krivu. Pričati o nečemu, da su to samo tehničke stvari, da nije županijska skupština radila ništa, to je elementarno nepoznavanje nadležnosti županijske skupštine i njezinog rada. Andrić radom skupštine i dnevnim redom jako zadovoljan. Ja sam zadovoljan i sa radom ove 4 godine i naravno zadovoljan sa ovim dnevnim redom. Na koncu imamo dio tehničkih stvari, ali imamo dio i bitnih političkih stvari. Imamo izvješće župana o kojem vijećnici mogu raspravljati, gdje župan govori što je napravio u proteklo, ne znam, pola godine. A naravno to što nekoga smeta što je župan župan, što dobro radi svoj posao, što cijela županijska skupština dobro odrađiva svoj posao, a to je valjda tako normalno. Normalno je onomu koji je oporbeni vijećnik pa bi on to htio mijenjati. S obzirom na to da je ovo vrlo vjerojatno posljednja sjednica u ovom sazivu, ali i da su izbori točno za 2 mjeseca, sutra bi moglo biti itekako zanimljivo. A županijski vijećnici na sjednici bi trebali izglasati odluku o dodjeli koncesija za plaže na dubrovačkom području. Na sutrašnjoj sjednici Županijske skupštine Dubrovačko-neretvanske županije nalaze se i odluke o dodjeli koncesija za 5 plaža, među njima i plaža Banje. Ali i Sveti Jakov, Palas, More te plaža ispod Belvija, koja je specifična jer se radi o koncesiji koja se dodjeljuje sportskom klubu. Dakle, to je situacija nešto drugačija s obzirom da se radi o koncesiji za posebnu upotrebu, dakle koncesiji koja nije natječajna kategorija, koja služi za pomoć razvoju sporta i popratnih aktivnosti, tako da ona u jednom simboličnom iznosu se dodjeljuje i dodjeljuje se na zahtjev. Koncesije za navedene plaže ove godine istječu, pa je ovakva odluka bila očekivana, kaže Klajić. Ističe županija je koncesionarima zadovoljna, no ne bježi od činjenice da je problema bilo. Dugi niz godina u postupku koncesionirala imali određene poteškoće u korištenju. Činjenica je da smo svakim danom sve iskusni. Imali smo više puta i po pitanju ležaljki, po pitanju svega. Svakom novom sugestijom i svakim novim odmakom vremena smo pametniji po tom pitanju. Mi smo u svim ovim koncesijama i predvidili izričito ograničili područje na koje mogu biti ležaljke kako bismo na u što kvalitetniji način to područje koristili u budućem vremenu. Inače, što se samih koncesija tiče, županijskim vijećnicima predlaže se da onu za Banje ponovno dodijele tvrtki Ile Topuzovića, a onu za Sveti Jakov tvrtki Mire Jelavić. Prijedlog su za koncesiju ispod hotela Palas Jadranski luksuzni hoteli, a za onu ispod hotela More istoimena tvrtka.
I dalje pratimo situaciju s koronavirusom u našoj županiji i na razini Hrvatske. U protekla 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 129 novih slučajeva zaraze. Od toga su 4 iz Dubrovačko-neretvanske županije. Trenutačno je na krajnjem jugu zaraženo 660 osoba, najviše u Dubrovniku. U samoizolaciji je skoro 1000 osoba, a tu mjeru u protekla 24 sata prekršilo je 5 osoba, svih 5 na graničnim prijelazima. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 69 osoba. Provjerili smo kakvo je stanje u bolnici kad je riječ o zaraženim djelatnicima. U ovom trenutku imamo 30 naših djelatnika koji su pozitivni na koronavirus ili se nalaze pod mjerama samoizolacije. Među njima je 15 zaraženih medicinskih sestara, odnosno tehničara, i još 7 u samoizolaciji, što znači s današnjim danom 22 osobe su vezano posredno ili neposredno s COVID izvan bolnice. Neke se sestre tijekom tjedna i počinju vraćati iz bolovanja i samoizolacije. Najveći povratak očekujemo tamo kroz petak i tijekom vikenda. Nije tajna da smo imali dosta nizak odaziv cijepljenja, visok među liječnicima, manji među medicinskim sestrama, tehničarima, tako da ove mjere koje smo poduzeli dodatne, u smislu dodatne motivacije, su ipak dale rezultata. Sutra ćemo cijepiti čak 74 djelatnika opće bolnice Dubrovnik, među kojima 46 medicinskih sestara i tehničara. Iako je dio zemalja obustavio cijepljenje cjepivom proizvođača AstraZeneca nakon što su se pojavile informacije o smrtnim slučajevima, čini se kako Hrvatska to neće učiniti. Iz Županijskog zavoda za javno zdravstvo kažu kako je interes za ovim cjepivom opao, no kako razloga za brigu nema. Mija Medvidović. Ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo naše županije rekao kako cijepljenje za sad teče uredno sa sva tri cjepiva koja imaju na raspolaganju, no kako su primijetili nešto manji interes za cjepivo proizvođača AstraZeneca i to zbog informacija o smrtnim slučajevima. Europska medicinska agencija istražuje svako povezivanje sa cijepivom je li i nekom bolešću, pa tako i ovo mogućom povezanošću sa tromboembolijskim incidentima i cijepivom AstraZeneca. Međutim, prema dosadašnjim informacijama, broj dakle onih ljudi koji su dobili tromboembolijsku bolest nakon primjene AstraZeneca cjepiva ne odudara od broja isti takvih recimo ljudi u općoj populaciji. Lakić naglašava kako su tromboembolijski incidenti zabilježeni i nakon cijepljenja drugim cjepivima, no ni to ne odudara od pojavljivanja tih bolesti u općoj populaciji. Cjepiva imamo još uvijek, imamo AstraZeneca cjepiva i mi ne naručujemo cjepiva, dakle nama dostavljaju cjepiva koliko nam treba prema broju stanovnika, tako da mi ćemo dobijati dalje sva tri cjepiva koja smo i do sada dobivali. Iz Doma zdravlja Dubrovnik poručuju kako cijepe svakim cjepivom kojeg dobiju od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. U četvrtak se planira cijepljenje na punktu u sportskoj dvorani i po ordinacijama sa AstraZenecom. Po svemu onome što smo čuli od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, mislim da nemaju razloga za brigu. Dakle, imamo negdje otprilike oko 10%, jer sada liječnici obiteljskih pozivaju svoje pacijente da dođu u četvrtak na punkt, pa negdje oko 10%, vamo tako reći 10-15% se nečka i možda će i odbiti. Iz Županijskog zavoda su također istaknuli kako razloga za zabrinutost nema, te kako se svaka povezanost cjepiva i neke bolesti istražuje, ali kako nema indicija koje bi ukazivale na uzročno-posljedičnu povezanost incidenata i cjepiva. Sportske minute u znaku rukometa. Ostanite i dalje uz Dnevnik. Poštovani gledatelji, dobran večer. Igrači i dio uprave rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik poslali su priopćenje i dokumentaciju iz kojih tvrde kako se novac godinama izvlači iz kluba. Iz dokumenata koji su objavljeni na dubrovački portal.hr
Iščitavaju se prihodi i rashodi kluba od 2016. do 2019. U izvještaju za 2017. koji se projektira na 2016. pod stavkom naknade volonterima, rashod je za 2016. 250.193 kune, a za 2017. 242.960 kuna. Međutim, na stranici broj 4 pod stavkom 11 vidljivo je kako je broj volontera za obje godine nula, isto kao što je broj sati volontiranja nula. Ovo budi sumnju u mnoge malverzacije u klubu, isplaćivanje novca na ruke do predsjednika kluba Iva Dragića. Stoji u priopćenju kojeg potpisuju igrači i dio uprave rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik. I dalje ostajemo u rukometu. Hrvatska rukometna reprezentacija nije uspjela osigurati nastup na olimpijskim igrama. Unatoč pobjedama protiv Tunisa i Portugala, plasman iz kvalifikacijske skupine na olimpijadu osigurale su reprezentacije Francuske i Portugala. Jednostavno, nadali smo se da će Francuska pobijediti, pogotovo kada su vodili 28-25, ali nažalost to se nije dogodilo. Mislim da je jednostavno sport takav. Ja bih ovom prilikom isto čestitao Portugalu koji je vjerojatno zasluženo prošao dalje. Mi smo odigrali dobar turnir, mi ne možemo sebi ništa zamjeriti i to je ono najbitnije. Nastavile su nizati pobjede košarkašice Raguze u Premier ligi. Protiv ekipe Pule u Gospinom polju u šestom kolu Lige za prvaka slavile su čak 20 koševa razlike, bilo je 78-58. Protiv Pule smo pobijedili prvenstveno obranom, ali bitno je bilo zajedništvo, imali smo odličnu povezanost u ekipi i mislim da nas je to odnosilo cijelu utakmicu. U sljedećem kolu vas očekuje derbi protiv Medveščaka. Da, u petak idemo u Zagreb. Ovom utakmicom smo pokazali da smo digli svoju igru na još jedan viši nivo i mislim da ćemo u Zagrebu dobro izgledati. Nastavili su s nizom pobjeda i stolnotenisači Libertasa. U sedmom kolu HEP Super lige u Gospinom polju sladali su Split 3-0. Bez greške su, kao i inače, u 12. pobjedi ove sezone sudjelovali Tomislav Japec, Miho Simović i Filip Čipin. Piture u vikendu pred nama očekuju dvije utakmice. Gostovat će prvo u Osijeku kod Vodovoda, a potom i u Vinkovcima kod Cibalije 20. to jest 21. ožujka. Stolnoteniski klub Libertas ima 100% učinak te je na korak do druge titule prvenstva Hrvatske. Nakon što su u Kninu slavili rezultatom 4-2, malonogometaši Omble su u drugoj utakmici kvalifikacija za ostanak u drugoj ligi Jug u Gospinom polju slavili rezultatom 2-1. A malo mene iskreno su iznenadili što su tako rano počeli odmah igrati s igračem golmanom, međutim eto, mi smo to uspjeli obraniti do kraja, sačuvali prednost i pobjedili. A sad nam još slijedi Majstorica protiv Trogira, čekamo ćemo li prvu igra doma ili vanka i ko bolji iz dvije susreta može reći da je 100% unutra i sljedeće sezone u drugoj lizi. Pa ja sam uvjeren da možemo dobiti Trogira i da možemo do godine igrati drugu ligu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sportskih minuta. Do sutra, lijep pozdrav! Vrijeme sutra stabilnije, slijedi vremenska prognoza. Sutra će biti promjenljivo oblačno uz mogućnost za poneki kratkotrajan pljusak kiše, češće i vjerojatnije u unutrašnjosti. U gorju će biti pljuskova snijega, a malo su snježice moguće je i u nizinama te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije. Krajem dana razvedravanje, puhat će umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. U Slavoniji, Baranji i Dalmaciji s jakim udarima, a popodne će ponegdje uz obalu okrenuti na buru. Najniža temperatura zraka od minus 4 do 1 na Jadranu od 4 do 8, a najviša dnevna od 6 do 11 u unutrašnjosti te između 11 i 15 Celzijevih stupnjeva na obali i otocima. U našoj županiji sutra će biti malo oblačno, danju sunčano. Puhat će bura uz 14 Celzijevih stupnjeva u zraku. U moru također 14.
u gradu malo oblačno, danju sunčano. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 4 do najviših dnevnih 14 Celzijevih stupnjeva. Puhaće slaba do umjerena bura. Od srijede bi trebalo biti uglavnom suho i barem djelomice sunčano, dok je u četvrtak izglednije na oblačenje mjestimice s kišom. Puhaće slaba i umjerena bura te sjeverni i sjeverozapadni vjetar, a temperatura zraka imat će nešto niže vrijednosti. Biometeorološke prilike će i dalje biti razmjerno nepovoljne za osjetljive meteoropate. Uz promjenljivo vrijeme praćeno jakim sjevernim vjetrom, upozorenje je svima na adekvatnu zaštitu, osobito srčanim i plućnim bolesnicima. U nastavku programa od 20 sati ne propustite sportsku emisiju Time Out. Tema nogomet i futsal. Donosimo je li Skver uistinu oštećen protiv Uspinjače, ali zašto je upitan nastavak županijskog nogometnog kupa. Pratili ste Dnevnik, hvala na pažnji i srdačan pozdrav!